Druga kuća mogućnosti nalazi se u Varaždinu. Projekt Kuće mogućnosti je inicirala zapravo udruga Hoću život, ali najviše tu možemo biti zahvalni obitelji Hoblaj, Vladiju i Marini koji su na neki način prenijeli tu njihovu ljubav prema mladima, prema onima koji nemaju prilike gdje stanovati i koji su već dugi niz godina u njihovoj obitelji. Kuća mogućnosti je projekt stambenog zbrinjavanja mladih koji izlaze iz sustava socijalne skrbi uz program mentorstva u cilju njihovog životnog osamostaljivanja. Znači, program je pokrenula udruga Hoću život uz pomoć fondacije Foundation for Social Change and Inclusion koja sve te programe uspješno provodi u Bugarskoj. Potreba za kuću mogućnosti u Hrvatskoj javila se kroz naš dugotrajni rad sa udomljenom djecom i sa potrebitima. Mi već dugi niz godina kroz udrugu Hoću život potpomažemo razne obitelji koje trebaju bilo kakvu potporu od hrane do usmjeravanja, do programa za djecu. Bavimo se obiteljima koje su stvarno u potrebi u Hrvatskoj i shvatili smo da je takav jedan projekt prijeko potreban za ovo naše područje u Hrvatskoj. A ja sam se prijavio ovdje jer sam imao baš težak život kod kuće, ne? Znači, nije bilo normalno ručak skuhani, nije bilo baš čisto, ne? Loši su odnosi bili. Ja sam se radi toga ovdje prijavio. Da se svoj život promijenim, da idemo u bolju budućnost. Životni putevi spojili su Kristinu, Gorana, Sebastijana i Dalibora. 4 stranaca postali su cimeri, a potom i najbolji prijatelji. Zajedno uče svakodnevne poslove, usvajaju radne navike, a pritom ih savjetuju kućni odgajatelj Marin te socijalna radnica Neda. Naučili smo kuhati, ja sam nešto naučio kuhati ovdje. Isto malo se reda držati, malo pristojniji biti. Malo više. Da, malo više se družiti s ljudima, malo više pričati, malo više i van izaći, znači volontirati i tak nešto. I naučiti molbe pisati i za posao tražiti. Da li se povjeravate jednim drugima? Da, uvijek se povjeravamo. To je bitno u obitelji da imamo odnos. Da. I povjerenje. Znači imaju uvijek i tajni, i povjeravanje, svega. Kako i normalno je biti. Svatko ima neke svoje potrebe. Na primjer, ja imam potrebu, znam potrošiti prebrzo novac ili nešto i onda kroz mentorstvo oni nam pomažu, daju nam savjete kako da očuvamo novac, kako da jednog dana ne potrošimo jer jednog dana trebaš i imati za režije i za hranu i sve. Sad je to lako, sad tu imamo nešto, dajemo neki određeni dio, ali tu imamo skoro sve na pladnju. Jednog dana kad ćemo izaći van, trebat ćemo mi sami razmišljati koliko sad mogu potrošiti na izlaze, koliko moram platiti režije, koliko moram dati za hranu. Ne? Dobro se slažem, super se slažem s njima, šalimo se, malo družimo, spominjamo, povjeravamo jedni drugima i tako. Ti si tu s bratom? Da, naravno. On ti je štitite vjerojatno i čuvati leđa? Naravno, to je obavezno. Dobro, kako ste se podijelili oko kućanskih poslova, ko radi? Po rasporedu. Imamo svoj raspored koji su nam voditelji zapisali, dali, ne, i tako gledamo koje je po rasporedu za kuhanje, za čišćenje i tako. Ja sam došao k drugi i na početku su vidjeli da imam, ajde nazovemo nekog talenta, s vremenom je išlo još na bolje prema kuhanju. Ja dok sam došao napravio sam jedan specijalni kolač koji je svima bio jako fin i to smo ga još jedan put napravili
i svi su rekli da je jako fino. I iz vremena kako sam se više učio, tako je bilo više znanja o kuhanju i svemu. Super, znači ti si kuhar u kući. Manje više. Dobro, a dalje ko je vrijedan, ko posprema krevete, ko baš neće pospremati krevete? Ja sam u tome baš ne pospremam krevete, niti ormar kako spada. Ne. Ali imam moja sestra koja mi pomogne u tome. Ili zamolim ili nešto, ali nekad si ja i sam služim. Ali nije to baš profesionalno. A kad se tiče čišćenja, počistim. Ali uvijek bude neki problem izašao, ne. Da neko ne bude štel, neko bude štel, zavisi. Ali okej je sve, ne. To je samo može malo čišćenje nije. Ali sve se može. Njihov dan se sastoji od normalnih kućanskih obaveza i poslova u kojima su poslovi podijeljeni. Točno se zna tko šta radi. U tim poslovima, znači oni koji su sa njima radio, kućni odgajatelj, socijalni radnik, ih usmjeravaju, poučavaju ih kako obavljati kućanske poslove, da to bude dobro odrađeno, da to nije nešto samo bez veze. I naš cilj je da se oni čim prije zaposle, da zadrže taj posao, da održavaju posao, da dobe radnu naviku, da znaju sami otići na posao, da znaju sami napisati zamolbu i ponašati se na intervjuu za posao. A kroz dan nam je cilj da ih uključimo u čim više kvalitetnih aktivnosti koje im koriste za njihovu dobrobit i koji mogu gdje oni mogu biti na koristi ovog društva, ne samo, na primjer, biti doma zatvoreni u svojoj sobici. Hodali smo kratko vrijeme, znači mjesec do 2 na karate na slobodu u Varaždinu. Ali smo odustali, bili smo malo ljeni, a sad trenutno hodamo na nogomet, znači na druženje, na nogomet, ne. Ja sam socijalna radnica u projektu Kuće mogućnosti. Moja uloga je prije svega stvarati odnos sa mladim osobama koje dođu u projekt. Od početnih intervjua, procjene da li one jesu za ovaj projekt, a nakon toga znači pomažem u fazi prilagodbe na život u kući i nakon toga procjenjujemo, znači radimo osobni plan razvoja, procjenjujemo vještine koje oni ne znaju. Znači i prema tome radimo ciljeve. Ciljeve pretvaramo u aktivnosti, pomažemo im znači, u tim aktivnostima, dajemo im podršku, dajemo im znači, mentorstvo, znači, pokazujemo im kako se kuha, kako se pišu molbe, kako da jednostavno se kulturno ponašaju za stolom i takve slične stvari. Znači dajemo im podršku u ispunjavanju tih ciljeva. Učim bas gitaru, znači voditelj me uči Marin Šestak. Marin mi kaže da sam super, da imam sluha i zvuka, ali ja sam pogrešim pa velim da ne znam, pa ne. Onda tu nastane problem, onda ja njega ne razumijem, onda on mene razumije, ali ja njega ne razumijem i onda ja se sad zbunim. Ali učim se, trudim se i dalje mu se trudil koliko god mogu, ne. Znači, ne ide baš najbolje, mislim, ne ide moj mozak, ne. Ja sam tak malo k tome problematičan, ali dobro, trudil se mu. Hvala ti. Ja. Ako idemo koliko kazaljka na satu? Goran ima 5 i 8 crvenome. Joj, Kiki, ti si mi tu. I 9 crvenome. Biraj. Kiki. Biraš dve. Ili imaš plus 2? Imaš plus 2. Goro, pa svi ti karte vidio. Skri malo. Ono što smatram jako vrijednim u ovom projektu je što se njeguje ta obiteljska atmosfera i zajedništvo. Znači, mi voditelji moramo svaku noć biti tu, prespavati sa korisnicima. Zajedno večeramo, zajedno igramo društvene igre. Ono što oni, znači, puno njih nije imalo doma. Znači to zajedništvo i ljubav, briga prema njima. Zajedno slavimo rođendane, doručkujemo, zajedno kuhamo ručak na način da im dajemo upute. I oni su, ja mislim, jako sretni u tome i vidimo napredak.
Kuću mogućnosti ovi će mladi ljudi zvati svojim domom sve dok ne steknu zadovoljavajuće zaposlenje i budu u mogućnosti sami sebe uzdržavati. Ovaj program traje 2 godine i nije nužno da svaki korisnik treba biti 2 godine. Nekome je potrebno manje. Neko je već spreman i ajmo reći opremljen sa vještinama koje nije imao nakon 6 mjeseci, nakon godinu dana. Tako da kroz ovaj projekt bude još sigurno prošlo puno ljudi koji, razumite, nisu svi isti. Nekome treba 2 godine, puni program, nekome treba godina dana, nekome 6 mjeseci. Ovisi kako mi procijenimo i kako se osoba osjeća, da li je spremna ili nije. Ako nađe posao, ako nađe stan, ako je naučila osoba sve što treba, onda može ići u samostalan život. Ova lijepa priča tek je započela, a kako bi se još dugo nastavila, pozivaju se mladi do 26 godina kojima treba pomoć da se jave, kao i svi ljudi dobra srca koji žele pomoći donacijama ili na bilo koji drugi način. Nama se mogu javiti mladi koji napuštaju udomiteljsku skrb, institucionalnu skrb, i nemaju kuda, nemaju zbrinuto stambeno pitanje, financijsko pitanje. Isto tako osobe između 18 do 25 koje ne moraju nužno biti iz udomiteljskih obitelji, nego jednostavno nemaju obiteljsku situaciju sređenu, nemaju isto tako smještaj, prostor, nemaju financije, ali moraju razumjeti da ovo nije lagodan život, da ovo nije uživanje. Ovo je učenje i pripremanje za život, za pravi život. Tako da mi smo slobodni pozvati svaku mladu osobu od 18 do 25 kojoj stvarno treba ovakav program da može doći na intervju sa nama. Tražim bilo kakav posao, samo da si zaradim nešto, da naučim živjeti, znači da naučim baratati novcima. I to planiram u budućnosti, znači kad bi završili ovdje sa kućom mogućnosti da se osamostalim, da imam svoj stan, da imam svoje novce, da kako sam tu naučio živjeti, da i možda i volontiram ovdje jednoga dana. No, to mi je cilj, to bi jako želio. Obiteljske vrijednosti i zdrave navike koje su ovdje spoznali ovim će ljudima ostati za cijeli život. A što je još važnije, napokon im je pružena nada koju su toliko trebali.